Pod prstima papir možda stari i žuti, ali sjećanja, ona ostaju vječno mlada. Svaka ova fotografija čuva jedan dio vaše priče. Jedan korak koji je vodio do danas. No 50 godina ljubavi prevelika je priča da bi stala u tišinu starih fotografija. Zato neka te drage slike danas ožive i povedu nas na putovanje kroz vrijeme. Od mladosti pune snova, preko vjenčanja koje stoji kao kruna njihove priče, pa sve do ovih zlatnih godina u kojima danas s ponosom uživaju. Dok gledamo taj poznati sjaj u očima koji se vraća iz prošlosti, ne gledamo samo kako su se mijenjali oni. Gledamo kako je rasla, mijenjala se i trajala njihova ljubav. Ovo je njihovo putovanje. Ovo je njihova priča. A ona započinje u velikom Lovrečanu, s dječakom velikih snova i vrijednih ruku. U isto vrijeme u Budislavcu se pisalo jedno drugo poglavlje. Tamo je rođena i tamo je odrastala djevojka koja će jednog dana osvojiti Stankovo srce.
Kažu da se suprotnosti privlače, a srodne duše prepoznaju. Kad su se njih dvoje našli, iskra je planula. Od prvih pogleda u mladosti do onog sudbonosnog da pred oltarom. Ovo su dani kad je njihova ljubav procvjetala. Ali prava sreća nestaje na vjenčanju, ona tu tek počinje. Ljubav je ubrzo dobila najljepši mogući oblik. Stiglo je njihovo najveće bogatstvo.
Godine su prolazile u smijehu i slavlju. Svaki rođendan donosio je novu radost i novu svjećicu na torti. I tako njihove male djevojčice postale su odrasle žene. 50 godina možda je prošlo u trenu. Ali ova priča ovdje ne završava. Pišu se nove stranice kroz vašu djecu i unuke, kroz živote koji su izrasli na vašim temeljima. I zato priča se nastavlja. A ja ću završiti ovaj video uz jedno od Stankovih zrna životne mudrosti. Krešo, znaš ti da su sve gline jeskine? Je, ali mek je samo jedan put.